Ko piše te scenarije? Crkvena vlast očito ne, jer biskupi se kao po pravilu dugo, čak desetljećima protive. Sa svojim komisijama sumnjiče tu djecu da fantaziraju, lažu ili da su duševno bolesna. Na kraju obično pobjedi uporna vjera naroda. Najpoznatija viđenja, poput onih u Lurdu ili Fatimi, označuju onda cijela razdoblja crkvenog života. Lurd je postao znakom kršćanske obnove nakon Francuske revolucije i revolucija prve polovice 19. stoljeća. Fatima je navijestila kraj Prvog svjetskog rata i sasvim nevjerojatno propast onoga bezboštva koje će te godine buknuti na sasvim drugom kraju Europe, u Oktobarskoj revoluciji. Pola godine prije nego što je u Rusiji počelo, Gospa je u Fatimi rekla djeci: Rusija će se obratiti. Rusija će se obratiti. Što je imalo označiti Međugorje? Godine 1981. komunistička vlast s državnim bezboštvom čvrsto je stajala i u Jugoslaviji i u Sovjetskom savezu. Marija, majka Isusova, predstavila se u Međugorju kao kraljica mira. Ni primisli o navještaju nekog križarskog rata protiv komunizma. Marija navješta mir među narodima, mir među pripadnicima različitih religija, kultura i ideologija. Vlast, premda komunistička, ubrzo zaključuje da se ne vrijedi protiviti. Granice postaju još propusnije. Mnoštva dolaze. Truloj komunističkoj privredi dobro dolazi priliv deviza. Desetljećima ponižavani hrvatski katolici u tom hrvatskom kraju, izvan sadašnjih granica Republike Hrvatske, ne moraju se više stidjeti ni prikrivati, čak ni snovati pobunu. Međugorje postaje znakom preobrazbe iznutra, nenasilne borbe protiv vlasti, mržnje i tiranije. Međugorje je malo mjesto u brdima zapadne Hercegovine, nedaleko Mostara, 100 kilometara istočno od Splita i isto toliko sjeverozapadno od Dubrovnika. To je kraj naseljen katoličkim Hrvatima koji, nakon što su Turci 1878. morali napustiti Bosnu i Hercegovinu, nije vraćen Hrvatskoj državi, nego je Bečki dvor cijelo oslobođeno područje kao posebnu administrativnu cjelinu zadržao u svojoj izravnoj vlasti. I prva i druga Jugoslavija, vođena protukatoličkim i uopće protuzapadnjačkim režimima, zadržala je to hrvatsko područje izvan granica Republike Hrvatske. Ovo je brdo na kojem se, prema kazivanju djece, 24. lipnja 1981. ukazala Gospa. Brdo ukazanja zapravo je kameniti obronak škrta raslinja gdje su se dogodila prva viđenja. Ono je centar dolaska hodočasnika iz cijeloga svijeta. Svi koji dođu u Međugorje popnu se uz ovo brdo. Sačuvalo se kako je i bilo. Jedino hodočasnici ostaviše mnoštvo neobrađenih drvenih raspela, nalik ovom škrtom raslinju. I mnogi odnesoše kao svete uspomene po koji kamen ili šaku crvene zemlje. Cijelim krajem dominira brdo Križevac, na kome vjernici 1933. podigoše zavjetni betonski križ. Mnogi tvrde da su ovih godina vidjeli oko toga križa neobjašnjive svjetlosne efekte, čak kao da se cijeli križ okreće. Unatoč brojnim svjedocima, taj fenomen nije posebno istraživan. O blagdanu uzvišenja Svetog križa, prve nedelje po Maloj Gospi, uz taj se križ održava zavjetna misa, a mnoštvo i do 100.000 prekrije brdo i obronke.